Dobroveče, prije svega lijep pozdrav vama i vašim gledateljima i slušateljima. Evo danas mi je velika čast što sam na ovoj pozornici, što sam nagrađena s ovim velikim priznanjem kao najuspješnija sportistkinja Tuzlanskog kantona. Jako mi je drago što sam se našla na današnjoj sceni s obzirom da već dugi niz godina ostvarujem zaista izvrsne rezultate i našu zemlju onako predstavljam na najbolji i najsvjetliji način. Tako je, to je i najveći cilj svakog sportiste. Svakako ovo priznanje mi predstavlja jedan veliki vjetar u leđa i da nastavim dalje sa svojim sportskim uspjesima i da se ako Bog da plasiram na taj kvalifikacioni olimpijski turnir. Prelijepo se osjećam, prije svega moja prva, da kažem, i najvrijednija nagrada, pored prvenstvenih nagrada, u svom gradu, nakon toliko godina se vrati i osvojiti ovu nagradu, naravno velika mi je čast to. Zahvalio bi se, kao što sam rekao, svima koji podržavaju manifestaciju, čelnicima rukometnog kluba Sloboda i svima onima koji podržavaju moj rad i ja mogu obećati da će se naravno nastaviti truditi, boriti i zalagati kao do sad i da ću najbolje predstavljati sebe, grad i sve ljude u Tuzlanskom kantonu. Pa velika mi je čast i zadovoljstvo da sam opet od strane Ministarstva za sport proglašena i da su moja priznanja obilježena da su moji rezultati obilježeni da vrijede i veliko mi je zadovoljstvo što sam večeras ovdje. Naravno, cijela prošla godina je bila onako jako zahtjevna i neobična za sve nas i teška i mnogi sportisti su onako patili za sportom, za treninzima, za takmičenjima. Nešto smo uspjeli odigrati, ali ne u onakvom broju po planu koji smo imali. Ali eto, ono što smo uspjeli odigrati, napravili smo dobre rezultate i čestitam svim sportistima koji su večeras ovdje, koji su dobili priznanja kao i sportistima godine u obje kategorije i nadam se da će ova naredna 2021. godina biti godina sa još boljim rezultatima. Zahvalit ću se svima, prije svega pokrovitelju ove predivne manifestacije, ljudima koji su uspjeli da nagrade na neki način sportiste u ovim teškim okolnostima, situacijom COVID-a koja je zadesla čitav svijet pa i Bosnu i Hercegovinu. Svakako da nam znači puno, ovo je priznanje koje dobijamo 3 godine za redom. Prvenstveno ta nagrada nas ne zaobilazi od našeg kantona, od Tuzlanskog kantona koji je najmnogoljudniji u Bosni i Hercegovini i velike zahvale svakako idu ljudima koji su prepoznali naš rad, trud i zalaganje. Svakako veliku zahvalu dugujem vladi Tuzlanskog kantona, Ministarstvu za sport i kulturi koji su nas u 2020. godini po prvi put nagradili onako kako zaista zaslužujemo. Svakako da će ovo priznanje značiti još jedan veliki podvig za sve naše selekcije, koje broje preko 100 članova, da u daljem periodu ostvarujemo što bolje i uspješnije rezultate.